Pa evo, ovom izjavom želio bih još jednom podsjetiti na činjenicu da će se danas u Hrvatskom saboru glasati 4 takozvana mirovinska zakona, pri čemu su po našoj ocjeni 3 samo okvir koji treba zamagliti jedini pravi smisao donošenja tog paketa, a to je zakon o alternativnim mirovinskim investicijskim fondovima. Zašto su ova 3 koji su ni po čemu prijeporni samo okvir? Zato da se lakše provuče činjenica da će se hrvatskim umirovljenicima iz njihovog fonda ekstrahirati, izuzeti milijarda eura, da će se staviti u alternativni fond kakav ne postoji nigdje u Europi, u svijetu, koliko je poznato, i da će se s tim novcem hrvatskih građana, s privatnom imovinom, koja se de facto nacionalizira, ići u rizično investiranje i pri tome vjerojatno dovesti u pitanje čitav niz zakonskih, ustavnih i tako dalje odnosa, primjerice da će se tamo gdje se taj novac uloži pogodovati toj firmi, jer neće biti rizika, da će omogućiti moralni hazard i da u slučaju neuspješnog ulaganja će trošak snositi opet hrvatski građani koji pune hrvatski proračun kroz poreze. Ova činjenica mi se čini bitno naglasiti danas nakon jučerašnjeg obznanjivanja ulaska Pavla Vujnovca, odnosno njegove firme Open Pass, u preuzimanje većinskog dijela Fortenove, zapravo Agrokora. Ako je prije 3 dana bilo nejasno zašto se ide u osnivanje tog investicijskog alternativnog fonda, danas mi se čini da su se stvari posložile. I znademo vjerojatno i adresu. Rizični alternativni fond će se osnovati možda u siječnju, veljači, i vrlo vjerojatno će ići prema tom Open Passu ili prema toj Fortenovi kao garancija Pavlu Vujnovcu da će moći reprogramirati ono za što je on tvrdio prije godinu dana da se ne može reprogramirati, uz kamatu od 18% i zaduženje od 1.200.000.000 eura. Možda griješim. Mjeseci pred nama će pokazati da li je to točno. Možda je sljedeća akvizicija INA. Ali te dvije činjenice, formiranje alternativnog fonda i ulazak Vujnovca u većinski paket Fortenove, se čine dijelom iste cjeline. Ako pitate što znači to preuzimanje, ja bih rekao, išlo se od Petra, ne od Petra do Pavla, nego od Ivice do Pavla. Vujnovac postaje gospodar Hrvatske. To nije dobro, bez obzira o kome je riječ. 32.000 hektara najplodnije zemlje, biznisi koje je razvio, Luka Ploče, Luka Rijeka, plinski biznis, de facto upravljanje HEP-om, davanje prehrambenog sektora u iste ruke su opasni za državu i njeno normalno funkcioniranje.